Ne samo da nastavljaju ubijati ljude, Izrael uništava i sve što bi moglo pomoći Palestincima da opstanu u ovim užasnim uvjetima. Sjever je odsječen od ostatka pojasa Gaze, a Izraelci formiraju manja područja iz kojih ljudi ne mogu izaći po hranu i vodu. Saznajmo da je u napadu na jedan stambeni objekt ubijena većina ukućanja, njih 33, a sve manje nade da će spasioci doći do preživjelih koji su ispod ruševina. Izraelci napadaju ljude koji se okupe da izvuku preživjele iz ruševina. Riječ je o istom obrascu napada koji traje mjesecima. 36. je dan neprekidnih kopnenih napada u kojima izraelska vojska praktički uništava sve. Stotine hiljada ljudi i dalje je na sjeveru pojasa, zarobljeni u svojim domovima, bez odgovarajućeg pristupa osnovnim životnim potrepštinama. Humanitarna pomoć ne dolazi do njih jer je Izrael blokira. Ne dozvoljavaju ni dolazak ljekara koji bi mogli spasiti živote u sjevernom dijelu pojasa. Situacija i u drugim dijelovima Gaze također je teška. Više od 1,5 milijuna ljudi satirano je u centralno područje, uglavnom u grad Deir al-Balah i nasilja oko njega. Ipak ni tamo nije sigurno za Palestince. Izraelci kontinuirano napadaju izbjegličke kampove i prihvatilišta u centralnom dijelu pojasa. Napadima su posebno izložena područja u blizini granice jer Izraelci i dalje nastoju uspostaviti tampon zonu koja već zauzima veće dijelove pojasa Gaze. Kad je riječ o humanitarnoj pomoći, uvjeti su i tamo krajnje teški. Doprema se nedovoljno hrane i vode, a nema dovoljno ni lijekova i medicinskog materijala za zdravstvene ustanove koje otežano rade.